prvoj emisiji Našim krajem, koja prati zbivanje u općinama zapriječničkog okruženja, donosimo mnogo zanimljivih tema. U Brdovcu predstavljen rječnik kajkavske donjosutlanske ikavice, kapitalno djelo sa 11.000 riječi. Na osmom sajmu mogućnosti u Bistri, djeca upoznala brojne aktivnosti za slobodno vrijeme. Poseban interes izazvali programi policije i vatrogasaca. Popratili smo tekvando kup Jakovlja, te pobliže upoznali tamošnji mladi klub, koji je u 4 godine osvojio oko 450 medalja. Velik događaj za brdovečku i celokupnu kajkavsku kulturnu baštinu. Pred brojnim uzvanicima predstavljen je rječnik kajkavske donjosutlanske ikavice. Autora Štefice Hanzir, Jasne Horvat, Božice Jakolić, Željka Jozića i Mije Lončarića. Kajkavska ikavica ima status nematerijalnog kulturnog dobra, a rječnik je plod dugogodišnjeg rada Udruge Ivana Perkovca iz Šenkovca te Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje. Bili smo ganuti, bilo je puno emocija, sretni, radosni nakon 5 godina. Eto, došli smo do tog dana koji smo puno puta sanjali, a ponekad i mislili da ga nikad nećemo ni dočekati. Imali smo puno uzvanika, puno gostiju, izvornih govornika, prijatelja, štovatelja kajkavskog narječja i naše kajkavske ikavice. Prikupljanju jezične građe sudjelovali su i učenici osnovne škole Ivana Perkovca iz Šenkovca, a jezikoslovni stručnjaci pomogli su kod ispravne akcentuacije riječi. Moram reći da smo prikupili 11.000 riječi, da sve te riječi imaju svoje ilustrativne rečenice i od samog početka projekta, znači od 2010. godine, smo, dakle, udruga, škola i institut radili na tom zaista velikom, zahtjevnom i dugotrajnom projektu. Rječnik će poslužiti jezikoslovcima kao glavni izvor proučavanja ovog idioma. U udruzi se nadaju i da će naći put do što više izvornih govornika. Posebno priželjkuju doprinos očuvanju ikavske riči kod mladih i djece. Tome će svakako doprinijeti planirana digitalizacija rječnika. To je danas moderan način na koji se neko pisano štivo, odnosno pisani tekst, može približiti korisnicima. Internet je danas sveobuhvatan i mislim da bi ovo bio prvi digitalni rječnik jednog govora, dakle jednog dijalekta u našoj Republici Hrvatskoj. Pa naravno, s obzirom da bismo bili prvi, to nam je veliki motiv da u tome i uspijemo. Kaj je naše življenje i naša molitva? Kako rasporediti slobodno vrijeme i konstruktivno ga ispuniti? Odgovor na to pitanje učenici 4. razreda osnovnih škola potražili su na sajmu mogućnosti u Bistri, gdje su mogli sudjelovati u različitim aktivnostima. Djeca nađu svoje zanimanje, da ne bi doma gledali kompjuter, nego da idu na primjer, hrvanje, pikado, rukomet, vatrogasce. Širokim izborom kulturnih i sportskih udruga djeca mogu lakše pronaći za animaciju ili sport koji će im ispuniti slobodno vrijeme na koristan i zdrav način. Svoje slobodno vrijeme provodili na kvalitetan način i samim time bili što manje izloženi nekakvim negativnim situacijama u životu. Mnogi su se odlučili na prijave u sportske klubove kako bi ljetne praznike proveli što aktivnije. Dobro mi je, lijepo mi je bilo kad sam igrao rukomet, kad sam dao listiće za nogomet i sve mi je tu dobro. Izbor sportova bio je širok, od pikada preko rukometa, hrvanja, tekvandoa, pa naravno do nogometa. Možda upravo neka od prijava skriva novog Luku Modrića ili Ivana Balića. Bila je velika gužva, ima puno zainteresiranih, puno smo pozivnica podijelili, pa ćemo vidjeti koliko će se prijaviti djece. Nadamo se da će se prijaviti dosta. Zainteresirani za narodnu i kulturnu baštinu, ali i za putovanja, mogli su se prijaviti na sudjelovanje u aktivnostima udruge Bistranski potepuh i Kut Bistra. Evo, ja sam član već od 3. godine moje. Evo, ujedno i sviram brač ili geštima.
Ova se noćne sastoje od remena, evo, čizme, hlače, po zagorski se kaže rubača, šešira i prsluka. I putujemo svijetom, bili smo u Portugalu, Nizozemskoj, Španjolskoj, Turskoj, nema gdje nismo bili. Ove godine idemo i u Italiju i super je. U mnoštvu zanimljivih izlagača s brojnim pokaznim vježbama i vozilima, koji su pljenili dječju pozornost, prednjačili su policije i vatrogasci. Tako da nećemo morati brinuti. Policajaca ima puno budućih, znači prije toga smo isto tako provodili jedan preventivni program, znači predavanja tim istim klincima koji su sad ovdje danas na sajmu. Oni su svi posjetili tokom ove školske godine, znači našu policijsku postaju. Mi smo ih isto uvodili, znači, u probleme s kojima bi se mogli susresti i da se normalno uvijek mogu obratiti policiji i policijskim službenicima, znači za rješavanje tih problema. Šta je djeci bilo najzanimljivije? Pa dišni aparat. Svi su htjeli masku navući na glavu i probati ovoga disati na dišnom aparatu. Da li ima puno budućih vatrogasaca? Pa ima ih dosta i svake godine ih je sve više. Domaćin ovogodišnjeg osmog sajma mogućnosti bila je općina Bistra, a ugošćena su djeca iz 11 osnovnih škola. Drago mi je da se danas okupilo ovdje oko 500 djece iz cijele Zaprešićke okolice i samog Zaprešića. Mislim da je to ovo, u svakom slučaju dobro i poučno za evo, djecu četvrtih razreda, da nešto vide, da nešto nauče. Možda evo, dobe neku želju da se uključe od nekih udruga, možda postanu budući vatrogasci ili budući policajci. I mislim da evo, takav sajam mogućnosti bi trebalo i dalje nastavljati, da mislim da je edukativan i da je koristan. A sve mi tu lijepo. Danas, kao kod većine manualnih poslova, tako i pri košnji, na usluzi su nam strojevi. No ne tako davno, košnja je zahtijevala puno vremena i velike napore, te nerijetko pomoć susjeda ili sumještana. Manifestacija Kosci ko siju u Šenkovcu čuva upravo tu staru tradiciju od zaborava. Ovdje stari tradiciju ljudi ne pustiju zaboraviti, da za rukamu kosiju. To su meni jako, jako lijepo vidi. Uz goste iz Mađarske Bizonje, koji su prevalili puta 400 km, sudjelovali su po prvi puta i gosti iz Velikog Obrežja i Slovenije. Tradicionalno odjeveni uniforme obrečkih prutari. Smo tu, inače mi surađujemo sa Ključanima po sekciji Maškarada i u sekciji Fašek. Pa smo ove godine saznali da imaju i tu košnju, tradicionalno već ne znam par godina, i onda smo se odlučili jednostavno, ako smo već tamo, zakaj ne bi bili i tu. Tako da volimo takve zabave, volimo se družiti, kolegi, ovako pre granice, ono, za stara dobra vremena i to je to. Događaj peti put uzastopno organizirala udruga Ivana Perkovca, koja čuva ikavicu i zavičajnu kulturnu baštinu kao i tradicijske običaje. Peta jubilarna, dakle, manifestacija, ali posebno smo radosni, zadovoljni i sretni što smo evo ovaj izuzetno kišni vikend uspjeli održati ovu manifestaciju usprkos mnogim mišljenjima da to ne budemo mogli. Manifestacija se održava uz dane Šenkovca i dana osnovne škole Ivana Perkovca u ovim danima svibnja, a posvećena je Majci Božjoj Svibanjskoj i svibanjskim pobožnostima koje su se u prošlosti održavale oko Šenkovljanskog raspela. Sudjelovalo je 16 ekipa. U teškim uvjetima za košnju pobjedu je odnijela ekipa Svetog križa ispred Harmice i Marije Magdalene. Držali smo se i prošle i pretprošle godine i drugo, pa treće mjesto, i tako da smo ipak uspjeli pobijediti Harmicu koja je šampion godinama, držala prvo mjesto, tako da smo dobili dobru stazu, imali smo sreću kod izvlačenja. Čestitamo njima na njihovom drugom mjestu i naravno mojim dečkima na podrški meni i kao ekipi. Nakon naporne košnje uz pratnju kuda Mihovil Krušlin. Ekipe su se smjestile u šator na tradicionalni gablet, zižganci s mlikom i od cvarki te drugim domaćim jilom. Uz druženje pokoju čašicu zaboravilo se na loše vrijeme, koje će, nadaju se, sljedeće godine kad ponovno navrate, biti bolje. Odlično, samo malo ovo vrijeme baš nije po narudžbi, ali to je to. Ove godine, tak sljedeće godine, vjerovatno sigurno dolazimo i vjerovatno ćemo imati sreće sa suncem.
Ovakvim manifestacijama Kosačka oruđa i pribor, Kosu, Vodir s Belegijom i Mazalicom, Kosnikov i Čekić, vraćamo iz muzeja ponovno u život. U nastavku pogledajte. U Mariji Gorici biciklistička alka privukla mnoge natjecatelje. Bicikli i nastup kudova obilježili dane općine. Priča o mladom, ali super uspješnom tekvando klubu Jakovlje i nedavnom turniru Kup Jakovlja. Upoznajte neobičan kut Pušća u kojemu djeca i mladi predstavljaju odraslima stare običaje. Bicikl, Pinklec, Dobra volja i biciklijada kroz Marija Gorički kraj je mogla početi. Drugu godinu zaredom, u sklopu Dana općine, Vesela povorka se provezla ovim brežuljkastim krajem. Biciklijada je dio projekta Bike and Ride, koji općina provodi u suradnji s turističkom zajednicom, kako bi spojila ljepote krajolika i biciklizam. Prošle godine smo bili na Starinju u kraju Gornjem, danas smo u kraju Donjem. Krenuli smo ispred Župnog dvora, spustili smo se kroz celine, pa Mariju Magdalenu, Starinu i došli smo u kraj Donje. Evo, ove godine doista veliki odaziv, što klinaca, što na stari. Vjerujem da su svi zadovoljni i da je dosta dobar odaziv, obzirom na brojnost stanovništva Marije Gorice. Zadovoljan sam s time i vjerujem da popularizacija biciklizma ide u dobrom pravcu. Po dolasku na cilj, Pinkleci su se ispraznili i uslijedila je kratka okrepa, takozvani Pinklec bal. Ojačani domaćom hranom i pićem, sudionici su bili spremni za biciklističku alku. To je specifična vožnja biciklom, slična na našu alku Sinjsku, gdje vozač bicikla ima u ruci koplje i pokušava pogoditi alku. Sa jednom rukom vozi bicikl, a s drugom gađa alku i to je nešto što vole i mladi i stari, tako da je to vrlo interesantna stvar. S biciklom umjesto konja, alkari su jurišali na pogodak u sridu. Bilo je uspješnih, manje uspješnih i početničkih pokušaja. Nakon uzbudljivog finala proglašena je i pobjednica alke. Moja mama. Valjda je sreća, to prvi put držiš rukama. U biti ja se čudim njima kako opće drže to u ruci jer stvarno je teško. Bar meni, a vjerojatno njima još teže. Osim finalistima, priznanja su dodijeljena najmlađem i najstarijem sudioniku, a sudeći po interesu i reakcijama natjecatelja, biciklistička alka je pun pogodak. Za dane općine aktivni su bili i kudovi. Gostujuće Brdovčanke i Drinčanke zajedno s mažuretkinjama te domaći kud Zgubidan zabavljali su mještane svojim plesovima i igrokazima. Malo je spremno! Ne? I idemo! Dobro susjedske odnose njegujemo i svi skupa smo upriličili ovaj dan da nam bi ljepši i bolji, da bi našim ljudima malo omogućili smijeha, zabave, ova teška vremena smo se zaboravili jednostavno smijati i družiti, ali evo to je jedina prilika da se malo podružimo, popričamo, jednim drugima stisnemo ruke i poželimo sve najbolje. Odrasle sekcije priuštile su prisutnima puno smijeha i zabave, no najviše simpatija odnijeli su nastupi djece. Djeca vole dolaziti, vidi se da, da su redoviti na treninzima, da ih vesele nastupi i to je zapravo ono što smo i očekivali. Jel? Mali će imati brojalicu i mali i brate Sivo i mala Marica. Mi ćemo pjevati Futur turskoj zemlji, Klinček, Senokoše i Pikuša. Imaju djeca puno volju i ovom prilikom bi pozvala kogod želi da se pridruži. Dobro je došao.
Taekwondo klub Jakovlje organizirao je četvrti prijateljski turnir Kup Jakovlja za uzrast vrtićke dobi, mlađih kadeta i kadeta. Nastupilo je 160 natjecatelja unutar 14 ekipa iz Zagreba i okolice te jedna iz Gospića. Mali borci pokazali su puno odvažnosti, pa uzbuđenja nije nedostajalo. U tom poretku na kraju su najuspješniji bili borci taekwondo kluba Jastreb iz Zagreba. Nisam se baš previše pripremala, jer pripremamo se cijelo vrijeme kroz sezonu. Borba prva je bila tako, zato što mi nisu priznali par glava, ali u redu. Drugu borbu sam pobjedila na prekid i treću isto. Mi smo izuzetno zadovoljni sa domaćinom i sa organizacijom i ovom prekrasnom atmosferom. Jakovlje vidno napreduje, probija se i drago nam je da postoji ovdje entuzijasti, ovako kvalitetni domaćini, dragi i dobri ljudi koji su prepoznali vrijednosti našeg sporta i promoviraju ga i evo u vašem području. I sami domaćini očekuju da će turnir rasti i postati tradicija, na što upućuju dosadašnja iskustva. Svake godine na našem turniru učestvuje između 200 i 300 natjecatelja koji dolaze iz okolice, znači iz naše županije, iz grada Zagreba, a imali smo prošle godine iz Dalmacije ekipa i očekujemo da će se to još i proširiti, da će biti sve više i više. Ne. Ambiciozni jakovljanski klub iza sebe ima kratku, ali bogatu povijest. Posljednje dvije godine ekipni je prvak Hrvatske u kadetskoj kategoriji, a do danas su njegovi članovi osvojili oko 450 medalja. Iako nevelik po uzrastu i broju članova, u 4 godine od osnutka postao je kadetski i juniorski div u državnim i međunarodnim okvirima. Klub trenutno broji 30 članova i to je otprilike naše stalno članstvo od prvog dana sa nekakvim manjim izmjenama. Znači djeca od 5 pa do 17 godina starosti. Uz redovite treninge sudjeluju na brojnim natjecanjima u zemlji i inozemstvu, ostvarujući izvanredne rezultate. Samo prošle godine smo osvojili 70 zlatnih, 43 srebrne i 30 brončanih medalja. Brojna prva, druga ili treća mjesta u ekipnom plasmanu. Imamo za prošlu godinu 2 juniorska prvaka Hrvatske, znači u ženskoj i u muškoj kategoriji. Imamo u kategorijama kadeta 6 prvaka Hrvatske. Ove godine imamo i juniorskog reprezentativca koji će zastupati našu državu na europskom prvenstvu. Imam crni pojas, prvi dan. Juniorski sam prvak Hrvatske i na ostalim međunarodnim turnirima sam bio prvi. Reprezentativac sam. U 6. mjesecu se spremam na europsko prvenstvo. Klub je također iznjedrio i sportsku nadu Zagrebačke županije za proteklu godinu. Imam 11 godina, idem u 5. razred, treniram 5 godina taekwondo i puno sam toga osvojio i mislim da mogu i više. Uspjesi kluba proizlaze iz kvalitetnog rada trenerice Ivane Bonačić-Krešić i volje za uspjehom djece koja rekreaciju smatraju boljim izborom od kompjuterskih igrica. Na treninzima je teško, dobro, forme su inače lakše, a i borbe su dosta teške. Imamo snagu, istezanje i trčimo i zabavljamo se inače. Pričam i tako. Sigurno je bolje trenirati, baviti se sportom, ne cijeli dan doma za kompjuterom ili tako nešto slično. Bolje rekreirati se. Tajna uspjeha također je i zajedništvo svih članova. Trenutno rade svi zajedno, a i međusobno se ispomažu, većinom stariji ovim mlađima pomažu, a u najesen planiramo osnovati jednu vrtničku skupinu kako bi ti manjima omogućili normalno redovno treniranje. Uz ovakvu brigu za podmladak, klub zacijelo očekuje još svjetlija budućnost. Čestitke, kine!
Dora Gracia i Nives članice su male grupe Kuda Pušća. Njihova skupina broji više od 40 članova. Kao i ostatak veselog društva, pridružili su se Kudu jer vole pjevati i plesati. Ja sam doma pjevala i došla sam tu na probu i svidjela mi se i počela sam plesati. Ja sam željela steći nova prijateljstva, družit se s prijateljima i tako. Pa svidjelo mi se plesanje, pjevanje i tako. Koliko vježbate? Puno, dosta puno i izmorimo se puno i svašta. U Kudu djeluju tamburaši te starija grupa. No i u njoj članovi su većinom mladi do 24 godine. A koja je tajna tako velikog broja mladih članova? Prvo što ih naučimo kad dođu u Kud, kažemo ne smijete se tući, ne smijete se jedan drugome rugati, morate biti veseli, smijeti se i uživati onome što radite. Evo, valjda je to recept. Iako su za sudjelovanje tolikog broja djece najzasluženi roditelji? Jako puno znači roditelji. Da nema roditelja, da oni ne svoje vrijeme ne uzmu, da tu djecu dovedu na probe, mislim da ne bi bilo ništa. Među članovima starije grupe pronašli smo i dvije mame, za čije pridruženje Kudu su najzaslužnija upravo njihova djeca. Pa zapravo djeca su krenula prva, ja sam onda gledajući njih onako malo vremena ovoga, smo negdje zgurali, našli da se malo krećemo, da se zabavljamo, evo prvenstveno da se i s njima družim, evo to je bilo zapravo zašto sam krenula. Pa evo, djeca su počela isto prva kao i kod Kristine, ja sam plesala kod cura u Zagrebu. I evo sad sam došla za klincima tu. Tu plešu 4 sina, 2 su u mlađoj grupi, 2 su tu u većoj i veselo nam je. U zabavu i druženje, sudjelovanje u Kudu sa sobom donosi još jedan zanimljivi aspekt. A to su nastupi i putovanje po cijelome svijetu. Sudjelovali smo na razno raznim međunarodnim manifestacijama. Posebno smo ponosni na prošlogodišnju smotru folklora u Bugarskoj gdje smo osvojili zlatnu plaketu Best of the Best. I veselimo se gostovanju ove godine u Grčkoj, također 7-dnevni međunarodni festival folklora, pa se nadamo da ćemo i od tamo doći sa nekakvom nagradom. Dakle, nije bila naporna turneja, imali smo 2 dana nastupa, ostale dane smo se zapravo odmarali. Psihički to bilo jako dobro, ispušni ventil, evo i zadruženje s djecom. Neizostavni dio svakoga nastupa su naravno i nošnje, koje predstavljaju dio kulturne baštine ovoga kraja. Spred nas se nalazi mladi par iz Pušćanske fare Svetoga Jurija. Oni su spremni za ići na misu, obučeni su znači svečano. Mladić ima na glavi škrlak koji ima rožice, ima lajbek na sebi, ima rubaču, pas, čižme i gaće. Djevojka je u rubači ili tihaljini, možeš se malo okrenuti, koja je otraga nafaldana na sitno. Tu je razlika između nekih drugih nošnji u fari koje su našli nafaldane na široko. Nošnja inače još ima na sebi pregaču i na nogama ima škornje ili tičizme. A za vratom ima kraluš i mašnu. Ovo je mašna, kraluš. Iako Kud broji 16 godina od osnutka, sama ideja se rodila puno ranije. Ideja je bila 1982. godine kad sam se ja udala u Pušću. Onda su tako ukazala se potreba za tako jednim Kudom. Molili su me da li bi ja htjela, pošto sam ja plesala u Zaprešiću. Ja sam probala, evo me, još sam tu. Znači, evo, preko 30 godina, ali službeno je Kud osnovan 1999. godine. U tih 30 godina jedna od stvari koja je održala Kud je i ljubav koja se prenosila sa koljena na koljeno. Imam čak djecu, sad u ovoj maloj grupi, što su bake plesale kad sam se ja udala, onda su došle bake, sad su to njihovi unuci ovdje, znači jer plesile su i mame i sad su opet unuci. Tako da tri naraštaja su bila u ovih 32-3 godine.